Kad Bitcoin kihne, cijelo selo se razboli, tema ovog videa, by the way, ostanem spavati malo duže, probudim se, pogledam što se događa u kripto svijetu, ono, eksplozija od novosti, ali već ste naučili ako pratite ovaj kanal malo duže kad se ovakve stvari događaju, jednostavno samo chill, samo chill ljudi, samo opušteno, nema nikakvih problema. Međutim, sad ćemo se baviti sa Bitcoinom, u ovom videu ponovit ćemo neke stvari, zašto ja mislim što se dogodilo, zašto se dogodilo i tako dalje. I važno mi je i vaše mišljenje, ostavite u komentarima vaše mišljenje o ovoj temi, nekoga ću u komentarima izvući i neko će dobiti ovaj predivni tangem, volet, nevjerojatna stvar, imate volet, doslovno imate karticu prislonite karticu na vaš mobitel i odključavate volet, unutra ste cold wallet, ništa ne držite na kartici, ništa ne držite na mobitelu, ništa ne držite na aplikaciji, brutalna stvar, inače ako želite i naručiti možete za ispod 40 eura, međutim to nije tema ovog videa, bavimo se sada, sa Bitcoinom, bavimo se sa tim naslovom koji sam ja dao, kad Bitcoin kihne, cijelo selo se razboli, Bitcoin je sad ovdje na 19600 dolara, međutim, ja bi opet kao što sam prije par dana, ovaj, kao što sam prije par dana pokazivao, ovdje na kanalu, ovo ovdje, ova crvena linija Bitcoina kad krene dolje, čisto da pogledate i druge projekte, da pogledate kako drugi projekti izgledaju jednostavno i koliko ima utjecaja Bitcoin na sve druge, na cijelu kripto zajednicu, na sve žive druge projekte. I meni je nevjerojatan podatak, kad ovo sve gledamo, nevjerojatan podatak koji kaže da 370 milijuna ljudi u kriptu, 370 milijuna ljudi u kriptu nema jedan jedini dolar u Bitcoinu. 370 milijuna ljudi nema jedan jedini dolar u Bitcoinu, nevjerojatno, međutim, vratimo se mi ovome sad trenutku kad je Bitcoin pao, a evo, evo tabla opet, evo tabla opet, e, samo da ponovim, stavite like i komentar dolje na ovu temu i neko će dobiti, ćemo nekome ovaj hardware wallet na, na poklon i bit će ih još jako puno u svim videima, tako da slobodno uvijek nabacite neki komentar i like i pogledajte do kraja. Što se dogodilo sa Bitcoinom? Ovo je jako važno, ja sam o ovoj temi pričao i točno to se izgleda sada, upravo događa. Znači, Bitcoin je 11. i 12. mjesec, ovako mu je cijena doslovno izgledala. Jel ovo, jel ovo neki sad rasti ili pad, što je prema dolje slučajno, ovako. Uglavnom, on je tu plesao, bio je volatilan, ovako. I onda se dogodio onaj podatak da je Bitcoin otišao sa 15-16 tisuća gore na, na 24-25, nemam nija pojma, sad to, točno ovdje podatak, sad, ali zato ćemo, zato, ćemo, zato ćemo, pogledati, dajte mi samo, dajte mi samo, samo dvije, dvije sekunde da, da, otvorim ovdje, da otvorim ovdje Bitcoin pa ću vam točno reći uh, kako je to izgledalo. Stavit ćemo ga ovdje evo ga, na tri mjeseca da vidite i ovdje točno. Znači on je ovdje plesao na, na 16.716 i 16, 16, 800 i onda gore eksplozija skroz do 25.000, jel li tako? Lijep profit ovo, ovo je lijep profit kad on tebi ode sa 16.000 na, na 25.000, međutim, Podaci ovo nije naklapanje, ovo nije moje mišljenje, pa, pa, je jurino mišljenje točno ili krivo, ovo nije nečije mišljenje, ovo sa što ću vam reći su brojke, dokazi, adrese, sve živo što smo mi već ovdje na kanalu prošli. Znači mi smo ovdje znači, na 16k, ovdje smo na 25k. Podaci u ovom ovdje trenutku, znači ovaj ovdje period, pričamo o ovom tu periodu, podaci su kristalno jasno govorili da nitko živ ne gugla riječ kako kupiti bitcoin, da niko živ ne pravi nove novčanike, da niko živ ne pretražuje kako investirati novac u bitcoin, da niko ne pravi nove naloge na minjačnicama, ne događa se ništa a sve ove dane, sve ove dane, ovih 60 dana, 11. i 12. mjesec imali smo uh, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja, imali smo ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak velike kupovine Velike kupovine znači milijarde dolara, ne milijon ili stotine milijona, milijarde dolara znači kupovine uh, USD, a zna se točno i preko kojih mjenjašnica, uh, preko koje tri mjenjačnice sa kojih adresa, na koje adrese i tako dalje. Subota, nedjelja nema kupovine. Subota, nedjelja nema kupovine, Ni, ništa. I onda opet, ponedjeljak, utrak, sljedeć, četvrtak, petak, velike kupovine, subota, nedjelja nema kupovina. I onda opet, i tako dva mjeseca, što znači institucije su kupovale institucije koje ne rade vikendom Institucije koje rade od ponedeljka do petka, vikendom ne rade, veliki, jaki igrači, kitovi, mega igrači, ne vaš susjed e, ili kolega sa posla koji će subotu popodne pogledati na, na kauču iz valice, pogledat će Hajduk Dinamo, Zvezda Partizan, Sarajevo, Sarajevo i nemam pojma, Zrinski, utakmicu i onda u, u pauzi na poluvremenu otići na aplikaciju i kupiti za 100 dolara Bitcoina. Ne! Ovi jaki igrači su 11. i 12. mjesec po cijenama od 16k kupovali za milijarde. I sad je cijena otišla njima na 25k. I sada, znate vi koliki su to profiti, koliko ovi ljudi su u plusu. Ovdje je neko stavio na 16.000 milijardu dolara i gleda na svom stanju milijardu i 500 miliona na primjer. 500 miliona dolara u, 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 u 2-3 mjeseca imati plusa. Ljudi prodaju i sad je cijena tu pala na koliko je sad Bitcoin, već sam zaboravio s početka videa, 19.600, sad je Bitcoin na 19.600 i sada nama, nama prodaju priču Silver Gate, dizanje kamatnih stopa, e, ovo, ono, neke negativne vijesti kao opravdanje zašto je cijena pala. Ja to gledam drugačije. Cijena je pala jer je neko kupio na 16k, prodao na 25k, ali ne kupio 500 dolara pa ovdje prodao za 750, nego imamo dokaze da su stavili milijarde dolara. Oko 15 milijardi dolara je podatak samo ovi da su ovdje stavili u ovih 60 dana, u radnim danima u tjednu. Recite vi meni da ste vi, da vi stojite za tog hedge fonda i za te institucije, za i da ste vi u, u, tri mjeseca uprihodili svojoj instituciji nekoliko milijardi dolara čistoga plusa, da li bi vi prodali na 25, na primjer, na 24? Pa normalno da bi prodali i boli vas briga i svako bi prodao. I zato na ove dnevne tradove, na hvatanje bitcoina kao kupit ću ga ja, pro, ono, prodat ću kuću, Prodat ću kuću pa ću kupit Bitcoin na 16, pa ću prodat Bitcoin na 20, pa ću ga čekat da padne na 18 da ga kupim još veću količinu, pa ću ga onda čekat na 21 da prodam. Tredanje, to, to, to nije to. To nije to. I zato Bitcoin, ono što sam rekao već milion puta, kupovati na 16, kupovati na 25, kupovati na 19, kupovati na 17, kupovati na 21, ja ga uvijek kupujem. Zašto? Zato jer, samo da okrenem, zato jer on, on, on je sada ovdje, on je sada ovdje, ovako, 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 to je neki ono na, na mjesec, dva, tri, gore, dolje, svakako, međutim, gdje ga ja gledam? Ja ga gledam ovdje, ja ga gledam tamo, ja ga gledam ovdje, mi smo dva, 2023. ja ga gledam 2023. smo tu, 24. halving, pa tamo 25. što će se događati iza 25. i tako dalje. U tom procesu gdje ga vi čekate gore na sto tisuća, sto pedeset tisuća ili na šezdeset tisuća nemam pojma na koliko koliko će on puta tek napraviti ovo. Koliko će on puta još biti proglašen mrtvim i otići u euforiju i biti mrtav i eksplodirati i biti mrtav i eksplodirati i biti mrtav i eksplodirati i znate što je zajedničko na svim ovima uh, biti mrtav i eksplodirati i kad je mrtav i kad eksplodira mediji zarađuju jer mase otvaraju takve stvari međutim ja sam, danas, ja sam danas recite mi u komentare što mislite o ovoj temi jako mi je važno stavite like, onda možda vas izvučemo za da, da dobijete uh, novčanik uh, ja sam danas vidio jednu jako zanimljivu rečenicu uh, mislim da je to napisao uh, aj na, na Twitteru, to je čovjek koji na, na Bitboy kripto kanalu radi skripte znači on priprema on priprema njima ono sve što će oni reći na Blesimetar, što će oni čitati, koje će vijesti govoriti, uređuje, editira i tako dalje. Jedan od glavnih editora tamo za skripte, on je napisao jednu rečenicu ovako vezano za marketing, kad neko kaže da neki projekt nema marketing. Uh, on kaže ovako, nije problem da projekt napravi dobre marketinške poteze i da postane mainstream, ako je kripto već mainstream i svi pričaju o kriptu. Mi smo sad u fazi da niko živ ne priča o kriptu. I nema ovdje marketinga koji će Bitcoin gurniti gore, da, da, da neka vijest sada izađe, uh, nemam pojma, evo sad, taj Amazon koji se očekuje, što će biti s Amazonom, da, da sad objave bilo što, da sad objave da Twitter će staviti Bitcoin kao neko sredstvo plaćanja, možda i to ne bi bila ve, toliko velika vijest da eksplodira Bitcoin, zato jer Bitcoin u ovom trenutku nije mainstream. To, to bi bila velika vijest za sve nas unutra, pa mi između sebe ono, wow, si vidio koje dobre vijesti. Međutim, puno toga se treba poklopiti da Bitcoin postane mainstream, Puno toga se treba poklopiti da onih, s početka ovog videa, 370 miliona ljudi shvate, 370 milijuna onih kojima je neko prodao priču, kojima je neko needuciran, neinformiran, prodao laž, očito vjerujući u neku drugu istinu, da nema potrebe ljudi da kupujete Bitcoin. Jer Bitcoin je već eksplodirao. Tražite taj neki altcoin, tražite taj neki tamo iz top 100, iz top 200, taj neki koji ima potencijal da napravi puta 5, puta 3, puta 7, i ako imate tih 200, 300, 500 dolara, neko vam je prodao laž, da je bolje da kupite jedan altcoin za 500 dolara, koji ima potencijal da napravi puta 3, nego da se zamarate s bitcoinom, jer bitcoin je za velike igrače. A nitko vam nije rekao da ako kupite umjesto 500 dolara taj altcoin, da kupite za 480 dolara taj altcoin, a da za onih 20 dolara ipak kupite i Bitcoin ovaj tjedan. I da ako to napravi 370 milijuna ljudi koji su u kriptu, a nemaju jedan jedini dolar Bitcoina, ako to naprave četiri tjedna, da Bitcoina više nema. Da, da je gotovo, da je priča završena, game over, kupili smo mi sav Bitcoin koji postoji na tržištu u samo četiri tjedna i to je matematika, to nije moje mišljenje. Uzmite papir i izračunajte. To je jedan kroz jedan. I onda vraćamo se na početak, ovo je jako važno, ovo je jako važno. Vraćamo se na početak. Taj vaš altcoin koji čekate da ode puta nekoliko, kao što sada vidite ovdje, kao što sada vidite ovdje, kako lijepo sve prati Bitcoin prema dolje, ko bratski da su posložni, ko braća blizanci, Sad vi zamislite scenarij kako bi taj vaš altcoin izgledao u scenariju u kojem smo mi kupili sav Bitcoin i gdje Bitcoinu, gdje mi je ekran, i gdje Bitcoinu cijena ide ovako na 50, 60, 70 tisuća, kako bi onda pratio ovaj čart baš taj vaš altcoin? Što vi mislite o ovome? Napišite u komentarima, stavite like i vidimo se uskoro.